Dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam. Želimo zajednički razmišljati o postu. Kada pogledamo u stvari što je to post, onda je to uvijek jedno odricanje, jedno ostavljanje. A takav je i naš život. Uvijek se moramo nečega odreći, nešto ostaviti. Na primjer, jučerašnji dan. Ili ako mijenjamo mjesto boravišta, moramo ostaviti ono prijašnje mjesto gdje smo živjeli. Moramo nekada ostaviti i drage ljude kako bi krenuli dalje u svom životu. Tako da nas post uči jednoj temeljnoj istini našega života. Uvijek treba ići naprijed. Pokojni fra Slavko Barbarić nas je puno naučio o postu. I on je post shvaćao terapijski. Naime, post može ozdraviti naše ranjene međuljudske odnose. Može ozdraviti našu dušu od nekih starih grijeha. I ono što je fra Slavko uvijek isticao, post vodi ka slobodi srca. I to je istinski važno. Kroz post dajemo Bogu središnje mjesto. Boga doživljavamo kao najveće dobro i njemu dajemo bezuvjetnu prednost. Predaja crkve, kada govori o postu, onda uvijek taj post veže uz naše bližnje. Govori jedna molitva da post otvara naša srca za potrebne. Post, dragi prijatelji, nema smisla ako je usmjeren samo na mene i na moje neke sebične ciljeve. Post uvijek otvara moje oči, otvara tvoje oči da vidim svoje bližnje, ljude pored sebe, a osobito one u potrebi. Evo, to je ono što nas uče Marijini obroci, Mary's Meals, da naše odricanje bude za dobro naših bližnjih. Pa evo, neka i ovi kratki poticaji vode k tome da uvijek prepoznajemo potrebu naših bližnjih, osobito onih malenih, dječice koje želimo u ovaj projekt uključiti. Mir vam i dobro.